U Tuzlanskom kantonu očekuju da se ovogodišnjom poreskom reformom osigura povećanje prihoda. Vlada Tuzlanskog kantona donijela odluku o pozitivnoj listi lijekova Tuzlanskog kantona. U Bosni i Hercegovini godišnje se proizvede samo oko 10.000 tona soje, što je 5 puta manje od potreba. Zasjedala općinska vijeća Kalesija i Dobo Istok. Zadruga Milklan Tuzla u 2016. godini prerađivačima isporučila 5 miliona litara svježeg mlijeka. Sutra pretežno oblačno vrijeme. Tuzla! Namjerno dobar. Tuzlanski pilsner. Lijep vam pozdrav. Ove godine u Federaciji bi trebalo da budu donesena nova zakonska rješenja o raspodjeli javnih prihoda te porezu na dohodak. U Tuzlanskom kantonu očekuju da se poreskom reformom osigura povećanje prihoda kako bi se provedbom određenih mjera ojačao privredni sektor. Slijedi međutim politička borba kako ne bi došlo do smanjenja prihoda, odnosno kako bi zakonskim rješenjima bila osigurana ravnopravnost u raspodjeli javnih prihoda među kantonima. Zakon o porezu na dohodak, zakon o pripadnosti javnih prihoda među onim su federalnim propisima, od kojih u značajnoj mjeri ovisi i provedba razvojnih politika na nivou kantona. Što se tiče zakona o pripadnosti javnih prihoda u federaciji, Tuzlanski kanton traži pravednu raspodjelu. Federalne vlasti najavljuju da će u ovoj godini biti donesen ili novi zakon, ili izmjene i dopune postojećeg. Uz ovaj zakon o porezu na dohodak, koji će u novom obliku također biti donesen ove godine, također utiče na prihode budžeta kantona. Prema predloženom, neoporezivi dio dohotka trebalo bi da bude 750 maraka. Uzme li se u obzir da je u privredi Tuzlanskog kantona zaposleno oko 78.000 radnika, čiji je prosjek plaća 700 do 750 maraka, u vladi kantona upozoravaju da će, shodno tome, 78.000 dohodaka biti neoporezivo. Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić pojašnjava da će kantoni koji nemaju visoke plaće biti oštećeni, a da će kantoni koji imaju visoke plate na neki način ponovo profitirati. Riječ je o propisima koji utiču na provedbu mjera koje bi trebalo da doprinesu razvoju kantona. Mi kroz ovu poresku reformu ili financijsku reformu očekujemo povećanje prihoda. Povećavanje prihoda stvaraju se predstavljaju za upravo ovo čemu ste govorili, znači za realizaciju svih onih ciljeva i politika vlade kantona. Prije svega, znači, želimo da ojačamo privredni sektor, da stvorimo jedan dobar poslovni ambijent, da napravimo, evo, o tome smo govorili, jednu kreditnu liniju za naše privrednike, jednu značajniju kreditnu liniju gdje ćemo omogućiti pod vrlo povoljnim uvjetima da naši privrednici mogu povući sredstva, oni koji se žele ozbiljno baviti biznisom. Prema nacrtu, budžet Tuzlanskog kantona za 2017. godinu je za 20 miliona manji u odnosu na onaj iz 2016. godine. Realan budžet uz jedne maksimalne mjere štednje tamo gdje je to moguće i traženje načina za podizanje prihodovne strane. Analitičari upozoravaju da se pri kreiranju fiskalne politike ne smije sasvim gušiti javna potrošnja. Ekonomski i financijski stručnjaci upravo javnu potrošnju dovode u vezu sa direktnom podrškom i poticajem proizvodnje. Svjesni smo i te činjenice, naglašavam tamo gdje je to moguće. Imamo tamo još uvijek u javnom sektoru prostora, evo, mi to vidimo svake godine kroz izvršenje budžeta, kroz odluke na vladi, vidimo da imamo prostora u određenim organima, upravi, određenim ministarstvima, na određenim pozicijama da se još uvijek može štediti. Premijer Gutić očekuje pozitivan financijski rezultat za 2016. godinu. Ne očekuje veliki deficit, što je, prema Gutićevim riječima, rezultat politike koja se temelji na iznalaženju načina da se podignu prihodi i maksimalno smanje rashodi. Uz ovo, napominje da su i pored takve restriktivne politike zabilježena značajna kapitalna ulaganja, primjerice u opremanje policije, pravosuđa, međunarodnog aerodroma Tuzla, a kreirani su i programi zapošljavanja. Kantonalna vlada nedavno je donijela odluku o pozitivnoj listi lijekova Tuzlanskog kantona. Ovom listom proširena je lista lijekova za oko 20 novih preparata koji će se izdavati na teret Kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja.
Po riječima ministra zdravstva Tuzlanskog kantona Bahrudina Hadžiefendića, do korekcije u postojećoj esencijalnoj listi došlo je zbog toga što resorno federalno ministarstvo nije usvojilo niti predložilo novu generičku esencijalnu listu za 2017. godinu u zakonskom roku do 1. oktobra 2016. godine. Evo, mi smo već u januaru mjesecu 2017. godine i zbog potreba pojedinih farmaceutskih proizvođača, prije svega domaćih proizvođača koji su u ovom međuvremenu, dakle ovih godinu dana, registrovali kod Agencije za lijekove i medicinska sredstva svoje preparate i koji imaju pravo da budu stavljeni na listu lijekova. Zbog toga je današnja izmjena i riječ je dakle o stavljanju pored postojeće nekih 20-ak lijekova čim dakle proširujemo ovu esencijalnu listu. Hadžiefendić ističe da je vlada Tuzlanskog kantona bila jedina u Federaciji Bosne i Hercegovine koja je prošlogodišnju esencijalnu listu u potpunosti uskladila s federalnom, poručivši da će po usvajanju nove federalne liste ponovo ići u prilagodbu u okvirnim zakonskim rokovima. U evropskoj poljoprivredi, industriji stočne hrane i prehrambenoj industriji centralna tema postala je soja. Priča o uzgoju ove uljarice aktuelna je u našoj zemlji kroz projekat Dunav soja inicijativa. Cilj je ukazati na značaj proizvodnje genetski nemodifikovane soje koja je proizvedena u skladu sa standardima kvaliteta u Dunavskoj regiji te smanjiti ovisnost o uvozu. Poljoprivrednim proizvođačima u nekoliko općina Tuzlanskog kantona već je predstavljen projekat Dunav soja inicijativa. On potiče uzgoj i certifikaciju genetski nemodifikovane soje koja je proizvedena u skladu sa standardima kvaliteta u Dunavskoj regiji. Ministri poljoprivrede Hrvatske, Austrije, Srbije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Mađarske, Švicarske, Rumunije te Bavarske potpisali su još 2013. godine deklaraciju Dunav soja. Time su potvrdili svoju volju da potiču uzgoj i prodaju genetski nemodifikovane kvalitetne soje u svojim zemljama. Sam projekat pokušava da kod svih nas, pogotovo nas iz državnih institucija, kantonalnih ministarstava, federalnog ministarstva, pokušava da ukaže na značaj proizvodnje soje u Dunavskoj regiji. Tu smo i mi dio Bosne i Hercegovine, da se smanji ovisnost i Bosne i Hercegovine, a samim tim Europe od uvoza soje iz zemalja Argentine i Brazila kao najveći svjetskih izvoznika na jednoj strani, a projekat sam razvija i priču o genetski modificiranoj soji koja je prisutna na tržištu Bosne i Hercegovine kroz sojinu sačnu, da se u Europi proizvodi genetski nemodificirana soja, a ono što se proizvodi u Bosni i Hercegovini je upravo to genetski nemodificirano i to ima svoju itekako kvalitetnu prođu na europskom tržištu. Imamo uljaru Brčkom koja sve količine soje u zrnu veoma lako otkupi. Prošle godine znam da se cijena kretala između 60 i 70 feninga u žetvi, što je jako bitno kad znamo da u posljednjim dnevima poljoprivredni proizvođači znaju nekad imati problemi sa plasmanom svojih proizvoda. U Dunavskoj regiji soja se uzgaja na 0,6 miliona hektara. Potencijal do 2018. godine se procjenjuje na 1,5 do 2,2 miliona hektara. U Bosni i Hercegovini soja se za sada uzgaja na površinama manjim od 10.000 hektara. Zato se naša zemlja nalazi pred izazovom da poboljša svoju konkurentnost, kako bi se prilike koje nudi program kvaliteta Dunav soja iskoristile na najbolji mogući način za održivi privredni razvoj. Bosna i Hercegovina u cjelini proizvodi negdje oko 10.000 tona soje u zrnu godišnje, što je 5 puta manje od potreba za sojom. I uvozi velike količine soje, sojne sačme, drugih proizvoda soje na godišnjem nivou preko 80 miliona maraka. U Poljoprivrednom zavodu Tuzlanskog kantona kažu da svi preduslovi za uzgoj soje postoje na ovim prostorima. Poljoprivrednici općine Kalesija već su se okušali u proizvodnji soje. Ostvareni su i solidni prinosi od oko 2,5 do 3 tone po hektaru. Zato će u narednom periodu biti nastavljena promocija projekta Dunav soja kako bi se poljoprivrednicima približili. Soja kao kultura, čiji plasman na tržištu nije upitan. Nizak životni standard i podatak da je u našoj državi više od pola miliona nezaposlenih najčešći su razlozi zbog kojih mladi ljudi žele otići iz Bosne i Hercegovine. Iz dana u dan sve veći broj ljudi, najviše mladih i obrazovanih, napušta ovu zemlju. Međutim, ima i drugačijih primjera.
Jedan od pozitivnih primjera gdje se mladi ljudi odlučuju na ostanak u Bosni i Hercegovini i umjesto boljeg života u inostranstvu biraju bolje sutra u svojoj domovini je primjer 28-godišnjeg Semira Dudića iz Žvinica. Završio je elektrotehnički fakultet. Bila su mu otvorena vrata za odlazak iz Bosne i Hercegovine, jer je njegovo zanimanje deficitno. Ipak, odlučio je ostati. Prošle godine je u Živinicama otvorio obrtničku radnju za informacijske tehnologije Klik. Firma se bavi izradom i održavanjem web stranica, online marketingom, grafičkim dizajnom i izradom svih vrsta kataloga, letaka, kalendara i sl. Trenutno dvojica mladih ljudi svoj hljeb zarađuju u ovoj firmi i na taj način se bore za ostanak u Bosni i Hercegovini. Svjedoci smo da svakim danom sve više mladih ljudi odlaze iz Bosne i Hercegovine. Ne samo nezaposlenih ljudi, već i ljudi koji žele veću sigurnost i veća primanja. Razlog tome je činjenica da država nema alternative onome što im pruža inostranstvo. Država nema vizije kako zadržati svoju omladinu. Međutim, ovo je naša država i ovo je naša domovina. Ako budemo svi napuštali svoju državu, ko će ostati? Moramo tražiti načine i sami sebi osmišljavati programe za vlastiti biznis. Zbog velikog iseljavanja, naša zemlja ostaje bez mladih i obrazovanih ljudi. Razlog tome je činjenica da država nema alternative onome što im pruža inozemstvo. Međutim, sve je veći broj mladih koji se odlučuju za pokretanje vlastitog biznisa jer drugog izbora nemaju. Kao rezultat spomenut ćemo veliki broj web stranica koje smo u proteklom periodu odradili za naše klijente i na taj način im pomogli da dobiju svoju ličnu kartu na internetu i da postanu vidljivi u tom virtualnom svijetu. Poručio bih za kraj omladini da ostaju u Bosni i Hercegovini, da se bore za sebe, a poručio bih također našim poslodavcima da više pomognu omladinu i da više ulažu u firme kao što je naša. Dosadašnja iskustva pokazuju da bi ljudi manje iseljavali iz Bosne i Hercegovine ukoliko bi im se pružila prilika za dostojanstven rad u vlastitoj državi. U suprotnom, građani su spremni na najveće rizike upuštanjem u neizvjesne odlaske u inostranstvo. U nastavku dnevnika zasjedala općinska vijeća Kalesija i Doboj Istok. Zadruga Milkland Tuzla u 2016. prerađivačima isporučila 5 milijuna litara svježeg mlijeka. Sutra pretežno oblačno vrijeme. Kalesijski vijećnici danas su usvojili prostorni plan ove općine za period 2015-2035. godina. Ovom prilikom istaknuto je da je izrada prostornog plana općine u izradi od 2008. godine. Vijećnici su se složili kako ovaj plan doprinosi razvoju općine jer će potencijalni investitori dobiti uvid gdje i šta graditi. Iz službe za planiranje, građenje i komunalne poslove poručili su da je prostorni plan napravljen nakon javnih rasprava gdje su prikupljeni svi prijedlozi. Najviše primjedbi bilo je vezano za povećanje građevinskog zemljišta, a na tome je insistirala i služba općine Kalesija. Kantonalno ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice dalo je smjernice da se zemljište planirano za gradnju umanji. Od 2008. pokrenuto usvajanje prostornog plan Kalesije i prostorni plan Kalesije je razvoj jedne lokalne zajednice. Ja sam za 2,5 mjeseca uspio da evo danas usvojimo taj prostorni plan. Znači uradio sam za 2,5 mjeseca što ovi koji su bili prije mene nisu odradili za 7 ili više godina. Usvajanjem ovog dokumenta znaće se tačno koja je namjena nekog zemljišta i jasnije će biti definisane industrijske zone, dodaje Đafić. Općina više neće morati od kantonalnog resornog ministarstva tražiti dozvole za gradnju, nego će potencijalni investitori moći lakše pribaviti dokumentaciju potrebnu za pokretanje biznisa. Mi ćemo sami sa ovim općinskim vijećem mi ćemo odrediti tamo gdje će biti u tim industrijskim zonama, gdje će biti drvoprerada, gdje će biti metal, gdje će biti prehrana, gdje će biti ne znam koja djelatnost, a uglavnom voćemo o tom računa na uzoru neke razvijenije općine recimo evo velizim primjer Tešna, jedne općine koja je zaista da primjer državi, primjer svakom načelniku i ja kao načelnik općine uvijek učim
i želim da naučim od boljih i da pratim te bolje i uspješni, tako ću raditi dok sam načelnik općine Kalesija. Vijećnici su usvojili strategiju razvoja Kalesije za period 2017-2025. godina. Odlučeno je da građevinska cijena kvadratnog metra stambene površine bude ista kao i ranije. I u Dobo Istoku danas redovna sjednica općinskog vijeća. Imenovana su radna tijela vijeća, prihvaćen program obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, kao izvještaj o realizaciji programa rada vijeća za prošlu godinu. Na trećoj redovnoj i jednoj od najkraćih sjednica općinskog vijeća Dobo Istok nije bilo postavljanja vijećničkih pitanja, a u radu po dnevnom redu samo o prijedlogu rješenja o imenovanju radnih tijela općinskog vijeća vođena je rasprava. Naime, dio vijećnika općinskog vijeća, odnosno vijećnici stranke za BiH i BPS-a su imali primjedbe na predložene članove komisije općinskog vijeća, smatrajući da nisu ispoštovani njihovi prijedlozi. Ostali članovi vijeća su smatrali da je to unutar stranačka stvar i da se time općinsko vijeće ne treba baviti, nego treba raspravljati o datim prijedlozima. Radna tijela općinskog vijeća Dobo Istok su imenovana većinom glasova. Završili smo treću redovnu sjednicu ovog saziva općinskog vijeća Dobo Istok. Ovo je jedna od kraćih sjednica, jer na dnevnom redu smo imali samo tri tačke dnevnog reda. To je izbor komisija i tijela pri radu općinskog vijeća. Nakon određenih diskusija pristupili smo izjašnjavanju i usvojena odluka pri kojom su formirane komisije koje rade pri općinskom vijeću. Druga tačka dnevnog reda, to je usvajanje priprema za obilježavanje dana nezavisnosti i dana općine Dobo Istok. Bez rasprave je prihvaćen izvještaj o realizovanom programu rada općinskog vijeća u 2016. godini. Zadrugarstvo je posljednjih godina postalo spas za male proizvođače. Njihove interese u nekoliko općina naše kantona te dijelu Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine u posljednje dvije godine uspješno zastupa poljoprivredna zadruga Milkland Tuzla. Samo u prošloj godini otkupili su i isporučili 5 milijuna litara svježeg mlijeka. Poljoprivredna zadruga Milkland iz Tuzle osnovana je 2014. godine. Bila je to inicijativa velikih i malih farmera koji su, kako zadruzi kažu, smatrali da samo udruživanje mogu postići bolji plasman svog proizvoda na tržištu. Upornošću i radu mi smo sada postigli da imamo 33 sabirna mjesta. Naša mreža otkupa je prostranjena na 10 opština Tuzlanskog kantona, uključujući i Brčko distrikt. Zadruga sada trenutno broji 700 proizvođača koji su u liniji otkupa sa 1958 muznih grla. Faktički, zadruga obezbjeđuje 700 radnih mjesta koji imaju redovna mjesečna primanja od strane zadruge. Početak je bio težak, ali se zadruga vrlo brzo pozicionirala među vodeće po otkupnim količinama mlijeka na godišnjem nivou. U 2016. godini otkupili su 5 milijuna litara svježeg mlijeka. Svoju dnevnu litražu od oko 14.000 litara plasiramo mljekari Dukat u Gradačicu, koja je jako dobar poslovni partner i imamo veoma dobru komunikaciju i saradnju s njima. Jedan od 700 proizvođača mlijeka koji sarađuje sa poljoprivrednom zadrugom Milkland iz Tuzla je Amir Halilović iz Memića na doma Kalesije. Proizvodnjom mlijeka počeo se baviti odmah nakon povratka 1997. godine. Priča da je krenuo od jednog grla, a danas u dva objekta ima 43. Bez zadruge ne bi mogli ništa ni postići, ne bi znači mogli ništa ostvariti. Proizvodnja mlijeka sad trenutno nešto oko 350 litara mlijeka imam dnevno. Znači, tako da imaju neke krave koje su trena otelja i koje su zasušene i tu uglavnom tako oko 350 litara imamo dnevno mlijeka. Od poljoprivrede se kaže može živjeti. Bilo bi još i bolje kada bi viši nivoje vlasti prepoznali i podržali istinske poljoprivredne proizvođače. Da se smanji taj uvoz, jer čim mi dobijemo uvoz mlijeka, čim znači, otvore se granice, čim dođe do uvoza mlijeka, mi odmah osjetimo proizvođače mlijeka. Odmah nam, malo prije sam rekao da
da nam odma bude mlijeko ili kiselo, ili ima on aflatoksina, ili je nešto u kvaru, dole, tako, jeste. Pošto oni vjerovatno dobijaju to mlijeko jeftinije uvozno nego naše, mada i naše nije nešto da je skupo, ali eto, kao navodno, još je jeftinije upola cijene, tako kažu prerađivači. Amer planira nabavku novih mliječnih grla i širenje proizvodnje. Kaže da je proizvodnja mlijeka za njega trenutno najisplativija. Gradit će i novi objekat, savremeniji od ovog u kome su sada smještena muzna grla. U organizaciji udruženja pčelara Vrijesak i Živinica u ovoj općini se danas okupio veliki broj pčelara iz svih krajeva naše zemlje. Razlog je predavanje o pčelinjem otrovu. Radi se o veoma isplativom proizvodu sa sigurnim inostranim plasmanom. Mali broj pčelara iz Bosne i Hercegovine bavi se proizvodnjom dragocjenog pčelinjeg produkta kakav je pčelinji otrov. Otkupna cijena je oko 50.000 dolara, a sigurno tržište postoji. Da je isplativa investicija, mišljenja su mnogobrojni pčelari koji su se okupili u Živinicama kako bi poslušali predavanje o načinu uzgoja ovog produkta. Svake godine, u stvari, čim se spomene pčele i pčelarstvo, sve su asocirana pčele i med. Dok zadnjih godina proizvodnja meda je dosta na niskom nivou. Zadnje tri godine su skoro, dvije su bile katastrofalno loše. Pa znam se to nešto asociralo da pčelari uključimo malo u proizvodnju drugih prerađevina koje možemo dobiti od pčela. Ideja je prikupljanje pčelinjeg otrova čija je cijena na tržištu jako dobra, a mi imamo dovoljno dobre pčele, jake zajednice da možemo skupiti značajno velike količine pčelinjeg otrova, čime bi dobar broj troškova u narednom periodu pokrili. Što se tiče ovog današnjeg predavanja, jako zanimljiva tema, jer nije samo pčelni otrov koji trebamo prikupljati od pčela, tu su i drugi razni proizvodi. Međutim, jednostavno pčelari treba da shvate da moraju i trebaju da proizvode sve te proizvode da bi mogli opstati. Predavač na skupu bio je Sulejman Jakupović iz Kozarca. On je jedan od rijetkih proizvođača pčelinjeg otrova u Bosni i Hercegovini, te jedini u regiji koji sve što proizvede i proda, i to na inostrano farmaceutsko tržište. Skupljanje pčelinjeg otrova nema smisla ako nemate stotinu pčelinjih zajednica, što je u Bosni i Hercegovini malo problem. Većina je starijih pčelara koji su više hobisti. Ovo je konkretan posao za ljude koji će se baviti proizvodnjom i od toga da mogu da žive. Sezona skupljanja pčelinjeg otrova traje samo 3 mjeseca u godini, od aprila do jula. Inače, otrov se koristi za proizvodnju lijekova za kardiovaskularne i reumatske bolesti i medikamente za više od 40 najtežih vrsta autoimunih bolesti. Šumski radnici, bez obzira na snijeg i minuse, rade svoj posao. Na redu je priča snimljena na Konjuhu, negdje poviš Željave, o šumskim radnicima na minus 15 stepeni. Ovo vrijeme kad je zima, snijeg, debeli minusi je vrijeme kad skoro svako bježi u kakvu vruću prostoriju. Oni koji rade, pa čak i u zatvorenom, rade po nekakvom zimskom režimu. Ima onih kojima je radno mjesto duboko u planini, u šumi. Tamo se i radi i noćiva, bez obzira kakvo je vrijeme. Duboko u planini Konjuh, u predjelu iznad Željave, zatekli smo Rajfa Berkovca iz Kladnja, kojemu je planina i život i radno mjesto. Gdje noćivam, imam nešto konja, svoj vlasnik sam. Izvozim trupce, primićem TK šumama. Zima je ogromna. Rajf sa konjima izvlači truvce do mjesta odakle ih dalje može transportovati mehanizacija. Rajf se srodio s planinom. Goštački škrt na riječima veli, u planini je lijepo, ali i teško. Mora čovjek nešto raditi, nečim porodicu hraniti. To ti je moj jaro sve na nas okrenuo. Čovjek ovdje u planini, u šumi, izdrži puno više i od mehanizacije i od konja sa kojima radi. Konj oboli, pa ga valja mijenjati, a čovjek ostaje. Evo ispravne konje moraš da pobiješ, jel, i kad ćeš ti naplatati, sad tiši, snalazi se dalje, bori se.
Šta će sad biti, Bog zna. Čekaj, 2 godine nemaš na plati. U planini je i privrednik Esa Tursunović. Veli da u planinu ide radi posla jer je drvoprerađivač. Ali ide i bez posla jer voli planinu. Voli ljude koji rade u šumi. Jednostavno, tu u planini se najbolje može vidjeti šta je ko i kakav je ko, kaže Tursunović. Raditi u šumi u planini je jedan od najtežih poslova. Evo danas smo na planini Konjuh, na radilištu, na eksploataciji šumi na -15 stepeni. Uslovi za rad su nemogući. Mislim da je eksploatacija šume jedna od najtežih djelatnosti. Šumski radnik je u nivou rudara. Nažalost. Nemaju beneficiran radni staž. Mnogi misle da se radeći u planini može zaraditi neki veliki novac. Ako se pošteno radi, onda je tanka na faka. O kakve pare? Nema para u šumi, bolan. Para nema u šumi. To je samo preživljavanje. Bez obzira na sve i na -15 stepeni Celzijusovih, koliko je bilo kada je snimana ova priča, ko jednom uđe u planinu, u nju se uvijek vraća, pa bilo mu teško ili lahko. Meteorolozi od početka naredne sedmice najavljuju da ćemo se barem nakratko oprostiti od zabilježenih minusa. Opširnije naravno u infoservisnom bloku kojem prethode sportske aktuelnosti. Hvala vam na pažnji. Ugodan nastavak programa uz ostale sadržaje. Balzam na prirodan način poboljšava cirkulaciju te učinkovito pomaže kod sportskih i drugih povreda koljena, kukova, ramena, leđa. Djelotvorna je pomoć kod reumatskih oboljenja, bolnih i istrošenih zglobova, kosti, istegnutih tetiva, uganuća, neuralgija, a osobito je učinkovit kod upale sinusa i glavobolje. Pomaže u uklanjanju bolova, upala i napetosti mišića. Revitalizira kod ukočenosti u vratu, leđima i sl. Potražite u svim apotekama. Juče je upriličena svečana ceremonija proglašenja pobjednika karting kupa Bingo 2016. Organizator dodjele priznanja najboljim vozačima kartinga u prošloj godini bio je Tuzan Tuzla. Vrijedno je istaći da se karting kup sastajao od 6 karting utrka. Prva trka vožena je u Tuzli na poligonu Bingo Šički Brod u organizaciji Tuzamka. Druga je održana u Modvići u organizaciji Automoto kluba Doboj. Treća utrka koja se bodovala za karting kup vožena je u Brčkom u organizaciji Automoto Saveza Republike Srpske, a ista je bodovana za šampionat Republike Srpske i kup Bosne i Hercegovine. Četvrta ujedno i završna trka karting kupa vožena je u Tuzli na poligonu Bingo Šički Brod. Revijalne trke vožene su u Živinicama i Banja Luci, a po ranijem dogovoru nisu uvrštene za bodovanje u generalni plasman karting kupa. U poretku klase 1 prvo mjesto osvojio je Dino Mujanović, drugi je bio Enis Soljankić, a treće mjesto je zauzela Erna Soljankić. U klasi 2 prvo mjesto osvojila je Melina Tučić, drugi je bio Amir Ajdaslić, a treće mjesto je zauzeo Muhamed Bureković. Posebno priznanje otišlo je u ruke najtrofejnijeg vozača Tuzamka Almira Bajrića. Engleski nogometni prvoligar Chelsea zainteresovan je za BH reprezentativca Seada Kolašinca. Schalke je već odbio 2 Juventusove ponude. Kolašina će na ljeto biti slobodan igrač, ipak Schalke ga ne želi prodati. Juventus ga želi što prije jer je otišao Francuz Patrice Evra, ali se umiješao engleski Chelsea. Italijanski stručnjak, trener plavac Antonio Conte, vidi Kolašinca kao idealno rješenje za lijevu stranu, prenosi gol.com. Američka teniserka Serena Williams osvojila je titulu na Australian Openu. Ona je u finalu savladala svoju sestru Venus rezultatom 6-4 i 6-4. To je Sereni bila 7. titula u karijeri na Australian Openu, ukupno 23. osvojen Grand Slam. Te je tako prestigla veliku Steffi Graf, a još jedan Grand Slam titula joj treba da stigne Margaret Court. Sutra se u muškom finalu sastaju Roger Federer i Rafael Nadal.
Rukometna reprezentacija Norveške plasirala se u finale 25. svjetskog prvenstva nakon što je u drugom polufinalnom meču u Parizu u produžecima pobijedila selekciju Hrvatske sa 28-25. Protivnik Norvežana u finalu bit će branitelj naslova i domaćin svjetskog prvenstva Francuska, koja je u prvom polufinalu pobijedila Sloveniju sa 31-25. Za bronzanu medalju večera će se boriti Slovenija i Hrvatska. Ergonal Balzam poboljšava cirkulaciju, pomaže kod reumatskih oboljenja, ukočenosti u vratu i leđima, kod upale sinusa i glavobolje. Potražite u svim apotekama. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u našoj zemlji preovladavalo sunčano vrijeme sa niskim jutarnjim temperaturama. U sjevernim područjima zemlje će se zadržati dugotrajna niska naoblaka ili magla. Uslijed povećanja oblačnosti sa juga i u ostalim područjima se očekuje pretežno oblačno vrijeme. Najniža jutarnja temperatura zraka, uglavnom između minus 12 i minus 6 stepeni Celzijusa. Najviša dnevna od minus 3 do 3 stepena Celzijusa. Nevjerovatna akcija u Grga Promu Živinice. Kuhinje od izuzetno kvalitetnog Mediapana, visoki sjaj po cijenama već od 250 konvertibilnih maraka. Kuhinje od drveta po sniženim cijenama sa 1300 na 750 konvertibilnih maraka. Namještaj za predsoblja, cipelari, kupatelski ormari po nižim cijenama i do 50%. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grga Prom Živinice. Oblačno vrijeme u cijeloj zemlji uzrokuje nepovoljne biometeorološke prilike. Izraženije tegobe moguće su kod hroničnih bolesnika i meteoropata. Najviše pažnje trebaju posvetiti adekvatnom odjevanju i zaštiti od hladnoće, osobito u jutarnjim i večernjim satima. Na putevima u Bosni i Hercegovini saobraća se po mjestimično vlažnom kolovozu, a zbog niskih temperatura upozoravamo na moguću poledicu. Posebno izdvajamo puteve u planinskim predjelima, kao i na mostovima, vijaduktima i prilazima tunelima. Magla mjestimično smanjuje vidljivost na dionicama u kotlinama i uz riječne tokove. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke mogući su sitni odroni zemlje ili kamenja na kolovoz. Apelujemo na vozače da vožnju prilagode uslovima na putu, kao i da na put ne kreću bez zimske opreme koja je zakonski obavezna za sve kategorije vozila. Zadržavanja na graničnim prelazima nisu duža od 30 minuta.